34. zadatak. Svjetlost valne duljine 600 nanometara ogiba se na optičkoj rešetci konstante 4 mikrometara. Koliko se najviše ogibnih maksimuma može vidjeti na zastoru? Pa ajmo napisati što nam je zadano. Imamo da je lambda jednako 600 nanometara, to odmah možemo prebaciti u metre, pa će to biti 600 puta 10 na minus 9 metara. Te imamo zadano d, odnosno konstantu rešetke, koja je 4 mikrometra. Pa ćemo i to odmah prebaciti u metre. To je 4 puta 10 na minus 6 metara. Ono što se od nas traži je u biti da izračunamo koliki će biti k. Pa ajmo vidjeti formulu. D puta sinus alfa je jednako k puta lambda. Ajmo sada izraziti koliki je k. K je jednako d puta sinus alfa kroz lambda. Možemo primijetiti da je k proporcionalan sa sinus alfa. A k će biti maksimalan upravo onda kada sinus alfa iznosi 1. Odnosno kada će alfa biti 90 stupnjeva. Jer je sinus od 90 jednako 1. Sjetite se da sinus poprima vrijednosti od minus 1 do 1. Znači kada bi ova vrijednost bila recimo 0,5, k bi automatski bio manji nego što može biti. Ovdje idu manje ili jednako. Pa onda formula izgleda k je jednako d kroz lambda. Odnosno d puta tih 1 kroz lambda. I sada ubacimo brojeve. Pa imamo 4 puta 10 na minus 6 kroz 600 puta 10 na minus 9. I dobijemo da je k jednako 6,67. Tu zadatak definitivno nije gotov. Prvo moramo ovih 6,67 zaokružiti na najmanji cijeli broj, odnosno na 6. Dakle, 7. pruga se još ne vidi, znači najveća koja se vidi će biti 6. E sada, ali ni to nije naše rješenje. Ja sam malo nespretno rekao tu da se traži k. Pa ajmo pogledati kako bi to trebalo izgledati na zastoru. Imamo q nulu i imamo k max i minus k max. Što znači da će se vidjeti 6 pruga iznad nule, 6 pruga ispod nule i nulta pruga. Odnosno rješenje će biti 6 plus 6 plus ta još jedna nulta pruga, odnosno to će biti 13. Dakle, da ponovimo, odredili smo broj najveće pruge koja će se vidjeti, a to je 6. Ono što moramo uzeti u obzir je da će se vidjeti i minus 6. pruga, da ju tako nazovem, ali će se vidjeti i nulta pruga, zato imamo 6 plus 6 plus ta jedna nulta. I onda dobijete konačno rješenje.